Tadić Marko sa brojem 9, Šoša Toni sa brojem 10, Hercigonja Ivan sa brojem 11, Komarac Mario sa brojem 14, Martinko Antonio sa brojem 16, Vučemilović Vranjić Frane sa brojem 17, Andrić David sa brojem 5, Žeželj Antonio sa brojem 6.
domaću momčad. Izlazi igrač sa brojem 5 Andrić David, te ulazi igrač sa brojem 17 Mijač Jakov. Bravo, dečki!